My name is Branka Brčić-Crnković and I work as a social worker in the Daily Center Ozana. Bog Iva. Bog. Bog Marta. Dobar dan. A tko je Ozana? To je kao Udruga? to je udruga sa ljudima koji na primjer imaju Down sindrom, Sa posebnim potrebama. I što su nas oni naučili? Naučili su nas kako da filcamo, kako da radimo sa vunom. Bravo. Bog! Ovo je moja ravnateljica Ksenija Gluhak, koja je nekada bila učiteljica, još uvijek je, ali sada je kao ravnateljica i dovela je udrugu Ozana i interesantan rad sa vunom u našu školu. Dobar dan, ja sam Ksenija Gluhak, a ovo je učiteljica Romana Kutlača koja zajedno sa mnom je krenula u stvaranje ove predivne suradnje. Udruga Ozana i osnovna škola Voltino od 2005. godine, znači već 17 godina, aktivno surađujemo i spašavamo vunu kroz različite radionice edukacije. Ono što je najinteresantnije u cijeloj priči jeste da smo krenuli kroz izvannastavnu aktivnost, ali smo nakon toga ušli u samu učionicu gdje su naši dragi prijatelji Ozanovci učili nas kako se filca vuna. Tomislave, ti si u Ozani poznat po češljanju vune. Tu vještinu si jako dobro usvojio. Hoćeš li nam reći što sad radiš i kako se zapravo češlja vuna? Sada slažem vunu crvenu, žutu i narančastu za sliku malog domaćeg. Dobro. A reci mi, da. A kome ti to zapravo pokazuješ? Za koga si sad pripremio? Za djecu. Za djecu u školi. U školi. Osnovna škola. I da mi reci što to za tebe znači? Ali možeš pokazati zapravo taj proces češljanja vune? Za mene znači da se mogu opustiti bolje i naći se da mogu nekoga naučiti češljati. Može. Ponosno. Vau! Vrti, vrti, vrti. Nikad nisam vidjela ni ovčinu vunu, a nisam vidjela ni ovcu. Živu ovcu? Da. I pitanje je da li je ovo od ovce? Da. Je. Ova vuna je stvarno od ovce. Čekajte, šta ovca nema bijelu? Je li ovo bijelo? Ja sam mislila da je ovo lažna vuna. Lažna vuna, ne, To je bila bratska trnjima, pa se onda promijenila boja. Aha, ne bi rekla da se promijenila, nego smo je oprali i očistili i počešljali. Jer ona malo drugčije izgleda na ovci, malo je prljavija i malo je prčkastija. A prirodna je, potpuno je prirodna. Ja sam vidjela... Dobro.
miriši? Jel ti dobro miriši? Ona sa puno miriši. Ne. Evo svi. Baš punom sa puno. Jel dobro miriši? Ali nije prana u sapunu, nego u čistoj vodi. Ali kako ti tako miriši? Ovo je prava. U prirodi. Ova je velika. Kako će to biti lijepo. To će biti nešto najljepše. Sad ćeš ti to vidjeti. Aha, Tonka, šta kažeš na ovu čaroliju? Jao! Ovo baš teško ide ovaj. Stavi. Sad samo njega nježno ga moraš gladiti da iziđe van pokoja. Ja sam posudila. Ko treba? Ajde, ali nemoj ići okolo, jer nemaš preći. Ajmo reći što ti sad radiš. Evo sad... Kakav je to proces? Evo, ovo je, kao što smo rekli, jedan proces filcanja raznih, može ići raznih predmeta. Ovo sad je ovo neka, evo sad je ovo neka sličica iz šume Striborove od Ivane Brlić-Mažuranić. Daj ti nama reci zašto to ti radiš, ti se vježbaš? Da, da ti sve vježbam da bi mogao vježbati druge. Koga mi učimo? Djecu u školi, u osnovnoj školi. Da. A reci nam, mi već odlazimo u jednu školu 17 godina. Koja je to škola? Škola Voltino. I kako se ti osjećaš? Osnovna škola Voltino u Zagrebu. Tako je. Reci ti meni kako se ti osjećaš u toj ulozi kada prenosiš znanja djeci? Mislim kao onako neki bolji, napredniji, ja bih reći napredniji čovjek. Jel ti to drago? Jel te čini ponosnim što možeš prenijeti? Je. Što se može svima onako pomoći, mislim podučiti nekog. A kako se ti osjećaš kad filcaš? Evo, dobro, evo. Jel ti to opušta ili? Da, onak malo kad je to. A recimo kad filcaš mokro filcanje s vodom i sapunom, na koju ti to aktivnost podsjeća? Na plivanje. Na neki način, kad je ovako na neki način na plivanje, tako kako. Da je uzmano. Pusti sliku. Mislim, Nero, ti stvarno ne možeš puštaš to. Kako ti Nero, mogu ovo malo staviti. A daj! Vodi! Branka ti budeš s mene. Da. Mislim, gleka. Evo, upravo sada je online radionica gdje naši dragi prijatelji iz Ozane nas uče kako filcati list i domaće. Jako nam nedostajete uživo. Volimo raditi s vama u učionici, ali što se mora, nije teško, pa ćemo i sada online. Evo, Ozren nam pokazuje kako moramo napraviti list, to nam je danas zadatak. Mi pažljivo slušamo i gledamo i veselimo se. Što sada? Sad je bitno što ću sad staviti na vunu. Sad gledajte. Aha. Evo nas opet na listu. Sad smo sve popunili. Lovro, što radi teta Branka? Stavljam mrežicu preko lista. A, super, evo stavlja se mrežica. I sad ćemo svi malo uzeti u ruku i... malo poškropiti. Tak je moja baka nekad fajtala, kak bi se reklo. Fajtala. Uzmi u šaku ovako. Uzmi u šaku. Bravo. I ovdje se rade domaći.
Kako vam ide? Dobro, da vidimo nikad kod tebe su to bijeli domaći. Puno sapuna, ali bit će krasan. Kako tebi ide? Ja mislim da si trebao prvo, Vito, naslagati svu vunu, pa tek onda napraviti kako treba. Dobro, da vidimo ovu skupinu. O, što ste vrijedni. Kako idu vaši domaći? Super. Da vidim. Malo spustiš niže. O, bit će krasni. Učenici 5. razreda naše škole sudjeluju u projektu Mali domaći u očuvanju baštine zajedno sa korisnicima udruge Ozana. Korisnici udruge Ozana imaju jednu važnu ulogu, a to je uloga učitelja, jer oni poučavaju učenike našeg 5. razreda tehnici filcanja. Smatram da su te radionice od velike važnosti i za učenike i za korisnike udruge Ozana, jer ih čine boljim osobama koje će imati na kraju više empatije i razumijevanja za sebe i za druge. Učenici su vrlo motivirani i uvijek s nestrpljenjem očekuju novu radionicu i smatram da ih sama ta tehnika filcanja jako opušta. Radionici mi je bilo odlično i jedva čekam sljedeći put. Filcanje mi je super i volim filcat. Bilo mi je lijepo i nikad mi nije dosadno. Meni je na radionici bilo dobro i osjećam se super. Meni je na radionicama je super, svaki put kada dođete i čujemo se i lijepo nam je s vama i vidimo se sljedeće. Ja ženu koja je na 20 cm viša od njega. I onda namjerno su slikali na onak slike s vjenčanicom tako da žena stoji na drugom kraju auta, da ne izgleda kod neki u brodu. Ne, moja pravaka je planirala da se moj tata ženi sa ženom. Dobro. Šta? Ne, ja sam samo da meni tata dogovorio o braku, je 16 godina. Oversharing. Sorry for accidentally dumping my car. Pripremaš se za uđeš u pašpsko. Hvala što si vrlo zadnji dan. Ja sam Andreja Borovinček i nekada sam pohađala osnovnu školu Voltino, koja je dakle od 2005. godine u projektu sa udrugom Ozana Spasimo vunu. 2008. godine ja sam krenula u 1. razred i tada sam se upoznala sa udrugom i oni su s nama krenuli u taj projekt gdje su nas učili kako i što se napraviti sa nepredanom vunom. Dakle, danas sam studentica drugog ekološkog fakulteta i rado se sjećam naših svih projekata koje smo i svo vrijeme koje smo skupa provodili. I ovim putem želim pozdraviti našu tetu Branku i sve štićenike udruge Ozana koji su s nama sudjelovali u ovom divnom projektu. Vidimo se, vjerujemo, uskoro, zajedno u novoj školskoj godini kada će najvjerojatnije epidemiološke mjere prestati i nastavit ćemo ovu našu predivnu suradnju uživo. Do tada vas sve lijepo pozdravljamo i veselimo se novom susretu. Bok!